emisiju Zagreb u Špiglu ne propustite pogledati. Predstavljena mobilna aplikacija Moj Zet, predstavljanju prisustvovao je i gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević. HSLS grada Zagreba oštro o upravljanju gradom. Svečanom sjednicom obilježen Dan grada Zagreba. Zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević i direktor Zeta Marko Bogdanović predstavili su mobilnu aplikaciju Moj Zet za još dostupnije i jednostavnije plaćanje prijevozne usluge, a prvu kartu preko mobitela kupio je gradonačelnik. Ovo, kao što je već rečeno, je jedan svojevrsno virtualno prodajno mjesto na kojem je, koje je dostupno korisnicima 24 sata dnevno i na kojem je moguće obaviti kupnju svih vrsta karata koje Zet nudi. Naravno, odnosi se na svih 147 autobusnih i 15 tramvajskih plus dvije noćne linije, dakle, kao što sam rekao, 24 sata dnevno. Nadopuna mjesečni, usluga nadopune mjesečnih i godišnjih karata se obavlja također kroz aplikaciju, ali uz prethodnu registraciju na web portalu Zeta. Jer prvi puta u povijesti Zeta će građani moći kupiti tramvajsku kartu i autobusnu kartu putem svog mobilnog telefona i moći će zapravo imati kartu za javni prijevoz na mobilnom uređaju. Gradonačelnik je naglasio da je od 29. svibnja aplikacija dostupna većini korisnika, a do kraja dana ili najkasnije 30. svibnja moći će je preuzeti svi korisnici. Vjerujem da će to olakšati svima korisnicima samu kupovinu karata. Mi ćemo dodatno koristiti ovu aplikaciju i druge aplikacije da dodatno unaprijedimo uslugu i da dodatno koristimo digitalne tehnologije kako bi građani imali što bolje iskustvo vezano za korištenje javnog prijevoza. Ono što odmah mogu i najaviti je da idemo dalje sa modernizacijom Zeta, da vjerujem da ćemo ovaj tjedan završiti i javnu nabavu za kupovinu 20 novih tramvaja, tako da uskoro se očekujemo i potpisivanje ugovora i narudžbu kako bi prvi puta nakon 20 godina konačno kupili nove tramvaje. Aplikacija je naravno jedan od koraka modernizacije cijelog Zeta, kompletne digitalizacije koju jednako tako sa gradom najavljujemo i koju ćemo provesti. Moram spomenuti brojku od 800.000 korisnika, odnosno putnika koje prevezemo svaki dan, i držanje koraka sa tehnologijom i olakšavanje korištenja naše usluge je ključno i izuzetno važno da to ponudimo, nadam se, sve zadovoljnim korisnicima. A važno pitanje koje si postavljaju mnogi građani je hoće li rasti cijena Zetovih karata nakon ukidanja prireza. Nismo razmatrali nikakvo u ovom trenutku povećanje karata Zeta zbog prireza. Ono što smo rekli jest da trenutno subvencija grada Zagreba Zetu je otprilike oko 1 milijardu kuna godišnje. Znači, kad gledamo ukupnim troškovima Zeta, grad Zagreb sudjeluje između 70 i 80% u pokrivanju troškova, a ostatak tek dolazi od prodaje karata. Otprilike sam i rekao da ta subvencija Zetu jednaka više manje prirezu, ali sam isto tako jasno rekao da ćemo ostaviti isto porezno opterećenje iz perspektive stopa poreza na dohodak. Dodao je da ne može garantirati da neće poskupjeti cijene karata jer 40 milijuna eura mora nekako kompenzirati, a i troškovi zbog inflacije sve više rastu. Zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević najavio da će Zagreb ukidanje prireza nadoknaditi maksimalnim stopama poreza na dohodak, te da će vidjeti mora li još to poskupjeti, jer prirez nije jedina osnova prihoda zagrebačkog proračuna. Iz HSLS-a grada Zagreba smatraju da to nije nužno, jer grad Zagreb je u protekloj godini ostvario porast prihoda samo od poreza na dohodak i prireza skoro 1 milijardu kuna, kao i raznih potpora vlade od beskamatnih zajmova, obročne otplate ili odgode otplate dugovanja. Suficit zagrebačkog proračuna je bio oko 400 milijuna kuna i smatramo nedopustivim da se loše upravljanje gradom Zagrebom, moramo priznati da je vjerojatno i Tomaševića i gradsku upravu do sada se pokazalo da nisu bili spremni za preuzimanje grada i da su donijeli cijeli niz štetnih
odluka i da je loše upravljanje dovelo do toga da mi kao grad Zagreb ne možemo funkcionirati. Klasić dodaje kako u Zagrebu ima više od 500 poslovnih prostora koji nisu u funkciji i svakodnevno stvaraju dodatne troškove. Grad nije i ne treba biti poduzetnik, on ne može stvoriti stvarnu dodanu vrijednost, stoga nema potrebe da u vlasništvu ima poslovne prostore koji su proteklih godina bili jedno od glavnih žarišta korupcije i klijentizma. Digitalizirajmo gradsku upravu jer će to dovesti do povećanja efikasnosti i upravljanja gradom Zagrebom, a sa druge strane, gradu Zagrebu ne treba 218 mjesnih odbora, gradu Zagrebu ne treba 17 gradskih četvrti uz gradsku skupštinu ili 1800 vijećnika i 3200 zaposlenih da bi upravljali sa poslovima mjesne samouprave. Grad Zagreb, kažu, samo na ovim mjerama uz preuzimanje upravljanje bolnice Sveti Duh od države može ostvariti uštede više od 100 milijuna eura. Pozivamo ovim putem, znači, gradonačelnika grada Zagreba da odustane od bilo kakvih kalkulacija povećanja komunalnih režija, jer u stvarnosti potrebe za to im nema. Ivan Kvesić nadmoćno je slavio na 29. Croatia kupu koji se održao u sportskoj dvorani u Trnskom u Zagrebu. Tijekom dana održan je Nippon kup za mlađe kategorije, u večernjem dijelu uslijedio je međunarodni karate turnir Super 8. Riječ je o tradicionalnom međunarodnom pozivnom turniru na kojem se bori 8 ponajboljih svjetskih boraca u apsolutnoj kategoriji za nagradni fond od 5000 eura. Ivan je uvjerljivo pobjedio Ukrajinca Rizvana Talibova 4-0 i predstavnika Bosne i Hercegovine Anesa Bostanđića 6-3, a za prvo mjesto u plavoj skupini s Ivanom Martincem remizirao je odigravši 0-0. U finalu Ivan je do ukupnog trijumfa stigao uspjehom nad Crnogorcem Nikolom Malovićem. Dvoboj je prekinut 5 sekundi prije kraja zbog velike bodovne razlike. Kvesić je naime stigao do vodstva 9-1. Iduće godine slijedi jubilarno izdanje Croatia kupa koji će proslaviti 3 desetljeća postojanja. Ulice, parkovi, trgovi prepuni mladenačkog smijeha, zviždanja, ali i šarenih majica obilježili su kraj tjedna. 30.000 maturanata diljem zemlje opraštalo se od srednjoškolskih klupa na zadnji dan škole. Ništa drugačije nije bilo i u glavnom gradu. Maturanti su se nakon okupljanja na glavnom zagrebačkom trgu u 12 sati tradicionalno uputili na Bundek, gdje ih je između ostalog dočekao i band Kings. Danas smo na Bundeku, na Norijadi, lagano se prikupljao, kao što vidite lijepo je vrijeme. Pa su malo po livadama, piju i tako dalje, unutra baš ne smiju, pa eto, malo su se zdržani, ja se nadam da kad krenemo da će se onda malo povući prema unutra. Repertoar ove grupe je vrlo širok, a bazira se na modernoj domaćoj i stranoj glazbi, a za maturante su pripremili sve pjesme koje pozivaju na dobru zabavu. Basirat ćemo danas svašta, znači svašta pomalo, pokušat ćemo zadovoljiti maturante, oni koji dođu unutra, sa nekim hitovima, eto, to je to. Odsvirat ćemo neke naše pjesme, novu pjesmu, usne i ostalo, ali pokušat ćemo ipak da budu to što veći hitovi raznih izvođača. Čekam dobru atmosferu, pošto je ekipa, vidimo, nabrijana bi se rekao, da. Znači, vesela ekipa i vjerujem da će im se svidjeti. Kings je grupa koja prisustvuje i nastupa na gotovo svim velikim manifestacijama diljem Hrvatske, kao što su Vinkovačke jeseni, Đakovački vezovi, Voloderske jeseni, Lipovljanski susreti, Dani Kutine, Špancir Fest, Terezijana i ostali. Većinom sviramo ovakvog tipa manifestacije, znači imamo cijelu tu turneju po Hrvatskoj gdje se svodi isto tako na otvorene prostore, na šatore, manifestacije diljem zemlje, tako da sve je to tu negdje slično. Ali ima na Facebooku grupa Kings, pa tamo mogu pogledati popis svih nastupa, ali ima ih jako puno. A svi zainteresirani imat će priliku čuti ovaj energični bend već 21. lipnja u Popovači, kada će imati koncert zajedno s Crvenom jabukom. Grad Zagreb danas slavi svoj rođendan, a baš na taj dan, 31. svibnja, u staroj gradskoj vijećnici održana je svečana sjednica Zagrebačke gradske skupštine. Naš Zagreb postaje svakim danom sve ljepše i atraktivnije mjesto za život, čemu svjedoče stvarno dolasci mnogih ljudi izvan Zagreba koji žele nastaviti svoj život u našem gradu. Njegova atraktivnost proizlazi iz raznih segmenata, iz raznih stvari, ali reći da smo stvarno zaustavili neke stvari na koje nismo.
Zagreb više nije niti kantograd, niti kleptograd, a zaustavljen je i urbanocid koji je, nažalost, bio prisutan u našem gradu. Čestitam svim sugrađankama i sugrađanima Dan grada Zagreba. Ajmo reći to nogometnim rječnikom. Iza nas je prvo poluvrijeme, iza nas su prve dvije godine upravljanja Zagrebom i posebice rada na oporavku grada. Kad smo preuzeli upravu, dočekao nas je zapušten sustav, opterećen korupcijskim aferama, prazna blagajna i grad oštećen potresom. To je bilo stanje. Ono što mogu reći na polovici ovog mandata je da smo pokrenuli brojne promjene, da su od neke od njih došle, ama baš do svakog kućanstva, kao recimo one vezane uz gospodarenje otpadom. Neke su pak manje vidljive, ali su ključne za stabilnost i razvoj grada. Osim što se na sjednici Gradske skupštine prisjetilo dosadašnjih uspjeha grada, ona je bila prigodna da se uruče javna priznanja zaslužnim pojedincima i institucijama, koja su uručili gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević i predsjednik Gradske skupštine Joško Klisović. Doprinosit ćemo svi njegovom boljitku, a njegovom boljitku već su doprinijeli naši laureati, naši dobitnici današnjih nagrada, koji su svoj grad oplemenili svojim radom. I to danas smo ovdje da im to jednostavno svi skupa priznamo i prepoznamo i da ih nagradimo za ono što je stvarno bilo lijepo, jedan vrlo kvalitetan i konstruktivan doprinos razvoju našeg grada. Od njih očekujemo da to rade i dalje, da nastave razvijati kroz svoje profesije naš grad, da ga čine boljim za život, kvalitetnijim za život, a naši laureati dolaze iz svih područja života. Oni su različitih profesija, oni su različitih svjetonazora, jer to nije sigurno bitno kada treba prepoznati kvalitetu rada nekog od ljudi koji će biti nagrađeni. Misno slavlje u povodu svetkovine Majke Božje od Kamenitih vrata održat će se u 19 sati ispred katedrale. Predvodit će kardinal Mario Greh, glavni tajnik biskupske sinode, zajedno s monsignorom Draženom Kutlešom, zagrebačkim nadbiskupom kardinalom Josipom Bozanićem, nazočnim biskupima te svećenicima i redovnicima. Nakon mise uslijedit će i tradicionalna procesija sa svijećama i likom Majke Božje od katedrale, Bakačevom pa sjevernom stranom glavnog gradskog trga te Radićevom do Kamenitih vrata. Za to će vrijeme na snazi biti i privremena regulacija prometa. Majka Božja od Kamenitih vrata postala je 31. svibnja 1991. godine zaštitnicom grada Zagreba. Povodom 260. obljetnice štovanja Gospe Zagrebačke, nadbiskup Zagrebačke i kardinal sluga Božji Franjo Kuharić dao joj je naslov zaštitnice čuvarice i vratarice hrvatske metropole. Kapelica Majke Božje od Kamenitih vrata je davno prerasla u opće hrvatsko marijansko svetište. Prošlogodišnja izložba holograma bila je prva takve vrste u Zagrebu, a ove su godine studenti grafičkog fakulteta imali priliku surađivati s Akademijom likovnih umjetnosti. Pripreme su trajale nekoliko mjeseci, a na projektu je izlagalo 15 studenata. Sve je zapravo počelo prije godinu dana kada smo studenti grafičkog fakulteta održali izložbu na grafičkom fakultetu na temu holograma također i pokrenuli taj cijelu neku inicijativu o edukaciji ljudi o hologramima i zapravo da i prikažemo drugim ljudima što su hologrami i da se mogu koristiti u različite svrhe. I ove godine smo ju nastavili, samo što ove godine imamo zapravo tu mogućnost da imamo suradnju sa Akademijom likovnih umjetnosti. Na izložbi su predstavljeni refleksijski i transmisijski hologrami u različitim kreativnim i interaktivnim oblicima, pa svi oni koje zanima svijet holograma, kao i oni koji se žele educirati o istima, imaju priliku vidjeti nešto inovativno i drukčije. Računalno generirani hologrami funkcioniraju kao transmisija, odnosno treba nam jedan izvor svjetla i medij kroz koji mi gledamo da bi dobili novu sliku. Oni su sastavljeni od jako sitnih piksela, odnosno crnih i prozirnih, te ti crni zapravo zaustavljaju svjetlost, te mi vidimo kada gledamo kroz te prozirne dijelove, tako nastaje ta nova slika. Kod transmisijskih holograma je zapravo jako zanimljivo što dobijemo i taj kontračlan koji smo mi zapravo iskoristili u našem, čak i u našem nazivu izložbe. Osim što predstavljaju nešto novo i zanimljivo, hologrami mogu biti i dobri čuvari naših identiteta.
Budućnost holograma zapravo se primjenjuje u zaštitnom tisku. Oni su jako dobri da bi zaštitili naše dokumente, osobne iskaznice, putovnice, kako se ne bi krivotvorili. I mogu se, zapravo, najčešća primjena je kod zaštitnog tiska, a mi smo uspjeli nju primijeniti, holograme primijeniti u umjetničkom svijetu. Kroz nekoliko interesantnih radova možete vidjeti i kako se hologrami mogu koristiti za prikaz starih i novih predmeta, možda čak i ljudskih osjećaja. Kroz par radova možete i vidjeti kako smo kontru primijenili na ljudskim osjećajima, na našem odrastanju i zapravo prikazu našeg života, starog i novog života, odnosno sve što je bilo popularno prije i što je zapravo danas popularno. Primjeri toga staro-novo imamo na refleksijskim hologramima gdje smo upotrebljavali stare predmete tipa staru svjetiljku i današnju novu običnu žarulju. Hologrami su izrazito kontrastni. Prostor, plošnost, vidljivo, nevidljivo, refleksija, transmisija, svjetlo, tama, prikazano, skriveno, dvodimenzionalno, trodimenzionalno, materijalno, nematerijalno. Otuda i naziv kontra. U kontrastnom odnosu su ovom izložbom postavljeni tehnologija i likovnost. Taj kontrastni odnos sastavljen je od dvije oprečne priče. One ne isključuju jedna drugu, nego na tom odnosu stvaraju potpuno novu cjelinu. Dan očaranosti biljkama obilježava se pod pokroviteljstvom Europske organizacije za biljne znanosti, a svake dvije godine organiziraju se službene manifestacije diljem svijeta. Iako se ove godine službeno ne obilježava Dan očaranosti biljkama, Agronomski fakultet zbog zainteresiranosti mnogih ipak je otvorio svoja vrata za sve posjetitelje. Agronomski fakultet od samih početaka sudjeluje u obilježavanju tog dana. Cilj koji je Europska organizacija dakle stavila pred sebe upoznati širu publiku sa ulogom i značajem bilja u poljoprivredi, održivoj poljoprivredi, hortikulturi, šumarstvu, značaj biljaka u održivosti gradova, dakle za industriju, od industrijskih kultura, proizvodnje vlakana, energetska korisnost od biljaka, znači za preradu na odjeća. Znači, biljke su u stvari svuda oko nas i naš život ovisi o biljkama. Program Dana očaranosti biljkama namijenjen je svim dobnim skupinama i ponudio je raznovrstan sadržaj. 5 štandova s gastroart i kozmetičkim proizvodima na otvorenom, 5 radionica u vrtu i na pokušalištima Agronomskog fakulteta, kao i 2 radionice u zatvorenom. Atmosfera je izvrsna. U ponudi imamo brojne radionice. Radionice Doktor za biljke, gdje se naša entomološka grupa predstavlja upoznajući djecu sa korisnim ali štetnim kukcima, herbolozi koji upoznaju djecu sa korovima, odnosno ne samo djecu nego i sve ostale posjetitelje. Zatim imamo izradu bookmarkera od latica u zatvorenom dijelu, a na otvorenom dijelu su nam isto predstavljene različite grupe, voćarska, vrtlarska, ozelenjavanje zajedničkih prostora Agronomskog fakulteta sa prodajom ukrasnog bilja, radionice slikanja sa tlom, kako se biljka hrani. A jedna od grupa koja se trudila očarati posjetitelje biljkama je svakako i ratarska grupa. Ratarska grupa je grupa koja okuplja uz nas profesore i studente koji se bave proučavanjem, znači više detaljno proučavanje, znači fiziologije biljaka. I mi smo danas se odlučili za prolazak kroz pokušalište Agronomskog fakulteta na kojem naša grupa djeluje i na kraju jedan kviz. Kviz će biti kao kruna tog obilaska, znači da se znanje koje su dobili u tom našem pokušalištu, odnosno putu kroz pokušalište, da onda još dobije da to utemelje, da odu doma, znači sa nekim znanjima vezano za same biljke, kako biljke izgledaju, pa čak i latinske nazive pojedinih biljaka. Dok grupa Čudesni svijet korova educira posjetitelje o vrstama i namjeni korova. Dakle, na ovom štandu predstavljamo, ovo je konkretno art štand, imamo i štand sa korovnim vrstama. Na ovom štandu predstavljamo našu bojanku i to je edukativna bojanka koja sadrži razne korovne vrste, govori o njihovoj korisnosti, štetnosti, kroz razne stihove namijenjena je zapravo
dječjem uzrastu. Jel? Cilj je zapravo promocija te naše grupe i općenito korova, pa da ljudi malo se obrazuju i o korovnim vrstama. Materijala za očarati posjetitelje biljkama ne nedostaje, a manifestacija poput ove daje priliku da i šira javnost sazna sve o ulozi biljaka u očuvanju okoliša i osvijesti se o važnosti biljnih znanosti za sve što nas okružuje.